Nakon mog prošlog videa u kojima sam govorio o konstituiranju nove županijske skupštine i o tome da će MOST podržati HDZ i mrežu, dogodile su se ipak neke stvari. Naime, MOST je u nedjelju, to jest jučer, izdao priopćenje da traži od Zdravka Matotana i Željka Brčeka da ne podrže HDZ i većinu Darka Korena. Predsjedništvo MOST-a zatražilo je od dvojice nezavisnih vijećnika koji su u skupštini Koprivničko-križevačke županije izabrani s liste MOST-a da na konstituirajućoj sjednici ne podrže HDZ i većinu koju podržava Darka Korena. Tu je odluku predsjedništvo donijelo na jučerašnjoj sjednici, a kako navode u nedjelju u priopćenju, ona je u skladu s predizbornim i postizbornim dogovorima kao i obećanjem ta dva vijećnika da neće biti dio većine s HDZ-om. U slučaju podrške HDZ-u, Zdravko Matotan i Željko Brček iznevjerit će naše povjerenje kao i predizborne dogovore, ali što je najgore, iznevjerit će povjerenje birača koji su im dali glas. Ističu u MOST-u i poručuju da ako to unatoč svemu ipak naprave, MOST s njima ne želi imati posla, niti će s njima više politički surađivati. Dakle, dva slučajna kandidata koja su slučajno našli i ponudili im da budu kandidati za župana i za dožupana i da nose listu MOST-a na izborima za županijsku skupštinu i koji su nezavisni, sad imaju izbor. Ili će im ovo biti potpuno labuđi pjev i podržat će HDZ, HSS, Rajna i smetlarskog lobistu koji je sa svojim kumom vrtio veliku lovu na Piškornici, pa ćemo sada plaćati velike račune za odvoz smeća i njegovu mrežu, ili neće podržati i doći će do novih izbora. Naime, situacija je sljedeća. SDP ima 10, Lacković ima 8, to je 18, Mreže ima 4, HDZ ima 8, to je 12, Rajn ima i HSS imaju 5, tako da s jedne strane imamo 17 na strani HDZ-a i 18 na strani SDP-a i Lackovića. I dva glasa mostovaca su tu presudna. Osobno smatram da podržavati Korena, podržavati HDZ je jako loša stvar, no ni podržavati SDP nije baš najbolja stvar, no u ovoj situaciji je svakako bolje. I u suštini bi za našu županiju također bila dobra situacija da je skupština u oporbi prema županu i dožupanu, tako da se svi dokumenti koje župan i dožupan šalju dobro proučavaju i dobro raspravljaju na skupštini, a oni koji su dobri da se usvoje, a oni koji nisu dobri treba ih odbiti. Na taj način bi se stvorila jedna ravnoteža vlasti, naravno pod uvjetom da nema nekih drugih dogovora, a koje smo vidjeli da ima,
jer transverzala politička koja je sada nastala, Koren Pal Jakšić, drma i županijom i drma i gradom Koprivnicom. I tu je sprega svih raznih interesa i Korena i Jakšića i Pala. Tako da sve što im remeti i kvari njihovo dogovore je dobro za županiju, a i za grad Koprivnicu. U svakom slučaju, danas u 3:30 treba početi županijska skupština. Sad traju vjerojatno telefonski razgovori s kojima se pokušava još dogovoriti obzirom na ovo sinoćne priopćenje, i ako Koren ne uspije dogovoriti s Matutanom, može se dogoditi da i odgode županijsku skupštinu. Sve ćemo vidjeti. Hoće li biti dalje trgovine ili neće. No, postoji još jedna stvar. Možda kod Lackovića i kod SDP-a ima spavača Korenovih, koji će se u slučaju ove nepovoljne situacije da im Matutan i taj, kako se drugi zove, Brček, nemam pojma, ne, otkažu poslušnost, aktivirati i opet sastaviti većinu u županijskoj skupštini, a onda ćemo vidjeti što će se dalje događati i da li su ti spavači bili plod prethodnog dogovora između različitih političkih opcija, ili su kupljeni određenim privilegijama koje će dobiti oni ili njihovi bližnji. Danas će u 3:30 uglavnom biti zanimljivo. No, vjerojatno neće baš biti u 3:30, bliže će biti 4, a možda i u 4:30. U svakom slučaju, upalite YouTube županijsku skupštinu Koprivničko-križevačke županije danas u 3:30 i gledajmo što će se dogoditi.